Pokret je lijek i nemoj da staneš. Još od malena pa do 18. godine sam se bavila plesom. Uživala sam u svakom pokretu. Kroz praksu na fizikalnoj terapiji sam vidjela koliko je pokret dragocjen i ljekovit i kako pomaže pri ozdravljenju i oporavku. Kroz tjelesnu psihoterapiju sam otkrila koliko je naše tijelo napeto od potisnutih emocija i kako kroz pokret možemo da ih otpustimo i postanemo lakši i pokretljiviji. Somatik edukacija mi je još više potvrdila da pokretom pokrećemo zaglavljenu energiju traume koja nas ograničava da živimo život u punom potencijalu i rađamo slobodno. Upravo zbog toga sam kreirala kurs koji je namijenjen svakoj ženi koja korača svojim jedinstvenim putem i koji će ti omogućiti da sebi priuštiš prijatno i lako iskustvo rađanja. Ukoliko želiš da naučiš kako, pročitaj u opisu više o kursu i prijavi se na vrijeme. Rezerviši svoje mjesto slanjem poruke na mom Instagram nalogu Tijelo rađa jer su mjesta ograničena.